U svom nagovoru prije molitve anđelskog pozdravljenja, Sveti Otac se osvrnuo na nedjeljno evanđelje i Marijin posjet Elizabeti. Kazao je kako Marija, nakon što je primila anđelov navještaj, nije ostala kod kuće kako bi razmišljala o tome što joj se dogodilo. Naprotiv, mislila je na one koji su u potrebi, na svoju rođakinju Elizabetu koja je poodmakla u godinama i trudna je. Marija kreće na put, ne boji se i odgovara na nutarnji poticaj koji ju poziva da bude blizu i pomogne. Marija dijeli svoju radost i Elizabeti daruje Isusovu radost koju je nosila u srcu i u utrobi. Ide k njoj i izgovara veliča. Papa Franjo istaknuo je dva važna glagola u ovom evanđelju, usta i pohiti. To su dva pokreta koja je Marija učinila i poziva i nas da to učinimo pred Božić. Prije svega ustati. Nakon anđelovog navještaja, Marina neočekivana trudnoća izložila ju je nerazumijevanju. Unatoč svemu nije se obeshrabrila, pogled podiže prema Bogu i misli na to kome će pomoći. Djevica Marija nam pruža primjer kako ustati, osobito kad nas pritišću poteškoće. Ustati kako ne bi zaglibili u problemima, potonuli u samosažaljenje i tugu. Ali zašto ustati? Zato jer je Bog velik i spreman nas je pridignuti ako mu pružimo ruku. Dajmo mu sve negativne misli i strahove. I onda učinimo kao Marija. Pogledajmo oko sebe i potražimo osobu kojoj možemo pomoći. Drugi pokret je pohititi, požuriti. To ne znači zabrinuto i uznemireno nastaviti, već živjeti svoje dane laganim korakom i gledati naprijed s povjerenjem. Hodajući prema Elizabetinoj kući, Marija ide hitrim koracima, ima srce puno Boga i njegove radosti. Papa je postavio pitanje svima nama. Kakav je moj korak? Koračam li naprijed s nadom ili se zaustavljam plačući nad sobom? Ako idem dalje umorna koraka s gunđanjem i ogovaranjem, neću nikome donijeti Boga. Umjesto toga, jako je dobro gajiti zdrav humor. Prvi čin ljubavi prema bližnjemu jest pružiti mu mirno i nasmijano lice. Donijeti mu Isusovu radost kao što je Marija učinila s Elizabetom, poručio je na kraju svog nagovora Sveti Otac. Splitsko-makarski nadbiskup i metropolit monsignor Marin Barišić održao je u crkvi Gospoda zdravlja u Splitu tradicionalnu adventsku duhovnu obnovu za redovnice grada Splita i okolice. Na duhovnoj obnovi sudjelovalo oko 130 redovnica te njihov nadbiskupijski delegat fra Petar Lubina koji je izrekao uvodnu riječ. Istaknuši kako ovog Božića doživljavamo čudne dane, naglasio kako se ništa ne događa bez Boga. Stoga je pozvao čovjeka da krizu iskoristi za obraćenje i promjenu života. Nadbiskup Barišić kazao je pak kako svaki kršćanin ima duboko usađeno tajstvo Božića kroz svoje obitelji. Zbog toga je važno i u redovničkom životu rasti u obiteljskom zajedništvu kako bismo pripravili svoje srce za radostan susret s Kristom. U ime svih sestara, čestitku nadbiskupu Barišiću izrekla je sestra Marija Angela Galić, provincijalna poglavarica Družbe sestara službenica Milosrđa. Između ostaloga, u duhu sinodalnosti zahvalila je nadbiskupu što je kroz proteklo vrijeme po pastirskoj službi s ljubavlju i brigom pratio življenje redovnica. Splitske su redovnice na kraju nadbiskupu uručile prigodan dar uz obostrano čestitanje Božića i Nove godine. U stalnoj izložbi crkvene umjetnosti u Zadru predstavljena je slika Uznesenje Marino, djelo slikara Lorenza Luca, koji je živio na prijelazu iz 15. u 16. stoljeće. Ta je oltarna pala slikana temperom na drvu, veličine je 246 puta 138 cm. Ona potječe iz crkve Svete Marije Velike u Zadru, koja je porušena u 16. stoljeću i ona je jednostavno nakon toga došla do benedicinskog samostana iz crkve Svete Marije sad u Zadru. Njen autor je sad poznat, radi se o Lorenzu Lucu, inače poznat umjetniku iz 16. stoljeća, koji je bio pod utjecajem venecijanskog slikarstva 16. stoljeća, ali i ostalih velikih majstora poput Ticijana Palma Starije. U gornjem dijelu kompozicija prikazano Uznesenje Marino, a u donjem dijelu
stilu, što je zaista inače tipično za ikonografiju uznesenja, nalaze se apostoli pored otvorenog sarkofaga koji u čuđenju promatraju njeno uznesenje na nebu. Zapravo je Luco stvorio svojevrsnu komunikaciju među likovima, posebno se to primjećuje kod apostola, koji stvorio jedan psihološki moment slike, što je zapravo utjecaj velikih majstora visoke renesanse. Likovi su jako realistično prikazani. Venecijanska škola, slikarska, ono što je možda bitnije je sam njegov potpis koji se dolje nalazio, koji je bio tijekom restauracije 70. godina uklonjen u Hrvatskom restauratorskom zavodu i on je naknadno vraćen i mi sad znamo da se zapravo radi o Lorencu Lucu iz Feltrea. To je iznimno značajan rad. Lucu se inače atribuiraju jako malo djela, ne možemo sa sigurnošću znati što su njegova djela. Evo, mi se možemo pohvaliti da u stalnoj izložbi imamo čak dva njegova djela. Jedna je Uznesenje Marino, a drugo je Gospa iz Dubovice. Slika je već bila restaurirana 1970. godina u Restauratorskom zavodu Hrvatske. Zbog nastalih promjena odlučeno je da se slika opet restaurira. Restauracija Uznesenja Marina trajala je sada od 2013. do 2019. Slika iznimno vrijedna i važna za zadarsko područje, ali i nacionalno, budući da se radi o vrlo poznatom slikaru iz doba renesanse. Slika u jednom trenutku išla na izložbu u Zagreb, pa kako je bila trebala biti demontirana ovdje ispostava u Sicu, odlučilo se da bi se mogla ponovo restaurirati, da joj se vrati izvorni sjaj. Rađena je u restauratorskom odjelu u Zadru, koji je dio Hrvatskog restauratorskog zavoda. Voditeljica radova je bila Jadranka Baković, ujedno voditeljica našeg odjela, koja je 6 godina sve to skupa restaurirala. Izvela je jedan fantastičan posao. Slika danas skroz drugačije djeluje. Sad je boje dolaze do izražaja, jasnija je situacija, cijela forma je umirena. Jednostavno je to vrijedilo napraviti za ovako vrijednu umjetninu. Osobito me se dojmila misao Pavla VI. On je umjetnicima rekao da su oni kadri zgrabiti nebo, ako smijem tako reći, sveto, nešto što je iznad čovjeka i učiniti ga vidljivim običnim ljudima. Pa i na ovoj slici koja je restaurirana, upravo ta se dihotomija osjeća. Apostoli dole, Toma ne vjeruje kao što Toma sumnja u to, apostoli gledaju, dive se, ali gori je Gospa uznesena u nebeske sfere i umjetnik uspije upravo to dvoje nekako objediniti jednu sliku i ona daje cjelinu gdje umjetnik uspjeva to nešto što običnim ljudima nije dohvatljivo, rekao bi, materializirati, prikazati ga. Vrlo zanimljivo. U Remetama je održan župni božićni sajam u organizaciji Župe uznesenja Blažene Djevice Marije i svetišta Majke Božje Remetske. Bila je to lijepa i milosna prilika za zajedničko druženje svih sudionika i posjetitelja. Ovo je po prvi puta da se organizira, nekako je to bilo uistinu, vjerujem, nadahnuće dragoga Boga i Gospe, jer upravo ovim vremenima kada smo nekako svi tmurni, nekako osjećamo jedan teret, evo, sve te pandemije, svega ostalog, izolacije, nekako sam baš htio da i na otvorenom ovom prostoru, na svježem zraku, da se svi okupimo i da ponudimo jedan drugome što? Ponajprije zajedništvo, a onda da ponudimo i različite mogućnosti, malo da se počastimo s kuhanim vinom, fritolama koje rade naši bogoslovi, kuhanim kobasicama, različiti OPG-evi koji imaju svoje proizvode. Tu je i osnovna škola Remete, suvenirnica Svetište, zajednica Čenakolo, zajednica napuštene djece iz Hrvatskog Leskovca koje vode sestre Karmeličanke. Uglavnom, ima sve za svakoga. Božićni sajam posjetili su zaista mnogi, a među izlagačima bili su i učenici osnovne škole Remete. Ima mnogo izlagača, među njima je i osnovna škola Remete. Eto, kao ravnateljica mogu ponosno predstaviti učenike, učitelje i sve ostale koji su se trudili, koji su radili, vrijedno izrađivali razno razne ukrase, predmete i ostalo što ovdje predstavljamo. Jako smo ponosni na našu školsku zadrugu koja proizvodi ekološku kozmetiku, ekološke drvene igračke, imamo keramičarske proizvode, to rade naši vrijedni učenici. Osmislili smo i naziv kozmetičke linije
djeca rade kozmetičke proizvode, balzame za tijelo, pilinge, sapune i slično. Zajedno smo svi radili učenici ovako neke ukrase za Božić i sada to prodajemo za školu. I tako, evo, svima želim sretan Božić i sretnu novu godinu. Nadamo se kako je ovaj Božićni sajam donio mnogima radost u srca i izmamio osmijeh na lica, te da će moći spremno dočekati rođenje Gospodina našega Isusa Krista.